Predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović upisivanjem u knjigu dojmova obilježio je dovršetak obnove pročelja takozvanog radničkog doma, jednog od najprepoznatljivijih simbola grada Vukovara. U obnovu pročelja uloženo je oko 1.700.000 eura, od čega je 1.000.000 eura osigurao EU parlament, a ostatak Ministarstvo obnove i regionalnog razvoja. Predsjednik Josipović istaknuo je kako je ovo simbol obnove cijeloga Vukovara, dok je ministar branitelja Predrag Matić istaknuo kako je Vanština obnovljena, no treba još puno raditi na obnovi unutrašnjosti, jednako kao i na obnovi pomirenja i međuljudskih odnosa u Vukovaru. Za potpunu obnovu unutrašnjosti radničkoga doma potrebno je još oko 2,7 milijuna eura. U susret ulasku Hrvatske u EU i skorom održavanju prvih izbora za hrvatske zastupnike u EU parlamentu, na predavanju u Vukovaru potpredsjednik Europskog parlamenta Miguel Martinez istaknuo je kako su ovi izbori iznimno važni. Do sada su izbori za nove zemlje članice uvijek značili više zemljama članicama, no Martinez je istaknuo kako će ovi izbori po prvi puta imati mnogo veću ulogu za samu europsku zajednicu koja se nalazi u krizi. Zaključio je i kako će Hrvati postotkom svoga izlaska na ove izbore dokazati zrelost ili ne za punopravno članstvo u EU. U čijem interesu radi općinsko vijeće na čelu s predsjednikom Željkom Cickajem kada odbija donaciju od 2 milijuna kuna za sanaciju divljega odlagališta? Zapitala se danas načelnica općine Bilje Ružica Bilkić na konferenciji za novinare. Naime, vijeće je odbilo uvrstiti na dnevni red sjednice ovu točku bez ikakvog obrazloženja, čime se otvara mogućnost da sredstva koja nudi Fond za zaštitu okoliša propadnu, a općina će nesanirali deponi do ulaska u EU plaćati visoke dnevne kazne. Načelnica Bilkić pozvala je stoga predsjednika općinskog vijeća da sazove još jednu sjednicu prije raspuštanja vijeća, te da se ekološka bomba koja prijeti Biljanima i Kopačkom eritu sanira u što kraćem roku. U organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Podgoračani, a pod pokroviteljstvom općine Podgorač, u tamošnjem je vatrogasnom domu održana već tradicionalna manifestacija Uskrsni stol u povodu obilježavanja mladoga Uskrsa. Kako su istaknuli predsjednica društva Zdenka Vukomanović i načelnik općine Goran Đanić, osnovna je svrha manifestacije oživjeti tradicijske uskrsne običaje ovoga kraja, ali i znatno šire, te pokazati kako se nekada raskošno postavljao i ukrašavao Uskrsni stol. U ovogodišnjem petom izdanju Uskrsnog stola u Podgoraču uz domaćine sudjelovali su članovi društava iz Erduta, Laslova, Velimirovaca, Pleternice i Jaruga. Obilježava se Svjetski dan Roma u čast prvog svjetskog kongresa Roma održanog od 8. do 12. travnja 1971. godine u Londonu. Na tom kongresu sastali su se predstavnici Roma iz 14 zemalja, a kao najvažnije usvojene su odluke o romskoj zastavi i službenoj himni. Prvi kongres Roma rezultirao je i proglašenjem službenog romskog jezika i prihvaćenjem naziva Rom. U Osječko-baranjskoj županiji ovaj dan obilježi nemalo nogometnim turnirom i prigodnim druženjem, a održani u organizaciji Policijske uprave Osječko-baranjske, Obiteljskog centra i Vijeća za prevenciju. Inače, prema popisu stanovništva iz 2011. u Hrvatskoj ima 16.975 Roma, a najviše ih je u Međimurskoj županiji. U trećem kolu A1 Hrvatske lige za ostanak košarkaši vrijednosnica OS Darde zabilježili su domaću pobjedu protiv Đure Đakovića i Slavonskoga Broda rezultatom 68-61. Nažalost, susret je obilježilo nesportsko ponašanje nekolicine brodskih košarkaša, posebice Mateja Kljajića, koji je zbog udaranja Pandurića isključen neposredno prije odmora. Povišene tenzije su tim čudnije jer su oba kluba praktički osigurala ostanak u ligi. Košarkaši pak Osječkoga Sokola nakon dvije pobjede u trećem su kolu lige za ostanak pretrpjeli prvi poraz. Na gostovanju u Križevcima Osječani su poraženi od istoimenoga domaćina 77-86. U subotu 13. travnja u Osijeku je na rasporedu novi susjedski derbi osječkih i darđanskih košarkaša. Za sutra prognostičari najavljuju promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima. Mjestimice malo kiše može se u Slavoniji i Baranji očekivati sredinom dana i poslije podne. Vjetar prije podne većinom slab, poslije podne umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura zraka kretat će se od 0 do 5, a najviša dnevna uglavnom između 11 i 17 Celzijevih stupnjeva.